za svoju predivnu tetu, jer ona je kao druga mama. Uči nas, čuva, pazi i tješi, pjeva i pleše, igra se s nama, probleme brzo i pravedno riješi. Draga teta, puno ti hvala za svaki osmijeh što si mi dala, za ljubav i pažnju, za vrijeme od sreće, za moje te srce.
stoljeća, kada je Hasan Paša htio osvojiti Zagreb, Zagrebčani su bili zabrinuti jer nisu imali top koji bi mogao paliti, tako da Hasan Paša je to znao te se smjestio u blizini Zagreba. Zato primite od nas buket najljepših želja. Bravo, da vidimo. Bravo, Matejica. Vidna sam se ona, pa sam znala da sam prvo. Daj. Bravo. Šta ti radiš? A šta ti radiš, prijatelju? A? Dominik, hej!
imaš reći za kraj vrtića? Kiki! Ma daj.